O ovoj temi razgovaramo i s gospođom Nadicom Bjelčić iz udruge Oko. Dobar vam dan, dobro nam došli. Za početak da pojasnimo gledateljima, udruga Oko koga okuplja? Znači, mi okupljamo roditelja djece sa oštećenjem vida i dodatnim poteškoćama. Znači, da su djeca sa mnogostrukim teškoćama, zbilja neka imaju vrlo, vrlo teška oštećenja. I sami ste upozoravali na segment problema koji pogađa vašu djecu. Međutim, za početak ću vas zamoliti da prokomentirate ovaj primjer kao pokazni primjer situacije u sustavu. Dakle, škola tvrdi da je uvijek bio standard da dijete sa autizmom ima svog pomoćnika. I da su iznenađeni bili kad su shvatili da toga neće biti. Grad ponosno kaže da se problem uspio riješiti sada, a ministrica uvjerava da je zapravo sve bilo i prije toga riješeno. Zanimljivo, svi su iznenađeni, jel? A niko u cijeloj priči ne gleda kako se to dijete osjećalo taj jedan dan, taj prvi dan koji je zapravo trebao biti dan sreće kako za svu djecu prvašića, tako i za njega. Nije on ništa lošiji od te druge djece. Prošle godine smo imali isto vrlo sličnu situaciju u Zagrebu. Ona jedna djevojčica za koju se isto nije znalo, pa je bila cijela afera. Vjerovali smo da, dobro, pojedinačni slučajevi, ajde, uvijek se desi neki pojedinačni slučaj, ne? No međutim, ako se to ponavlja iz godine u godinu, nešto tu ne štima. A tko je odgovoran? Sad se samo nabacujemo, jel? Odgovoran je, ne znam, roditelj koji je možda preemocionalan, možda malo nije, jel? Odgovorno je ministarstvo koje nije to odradilo, odgovorno je škola, odgovorno je grad. U konačnici, jeste li vi imali dojam kao da ministrica prigovara roditeljima zbog toga što su zbog svog djeteta bili spremni alarmirati javnost? Ovako da ja kažem, ja osobno ministricu Divjak jako cijenim jer je vrlo veliki stručnjak i zbilja se trudi napraviti promjene koje su potrebne. No međutim, u ovom slučaju u obrani svog ministarstva mislim da je krenula na krivu stranu. Nekad je bolje reći da krivi smo, oprostite, probat ćemo vidjeti sve što se može. Pitam vas to zato što je i posvjedočila još jedna majka, niko to nije demantirao, da je asistent naknadno pronađen i to je opet zapravo tužna hrvatska priča. Zašto? Zato što su djevojčice o kojima se on prije toga brinuo odselile u Njemačku s obitelji. Da, dok jednom ne smrkne, drugom ne smrkne. Ovdje je bila to sreća, ne, ali kažem. Mi konkretno, na primjer, imamo problem. Ove godine je, koliko smo mi shvatili, bio je problem koje ministarstvo će raspisati natječaj za djecu koja ide u prilagođene škole, znači prilagođene njihovim teškoćama. To se popularno u narodu zove specijalne škole, jel? Službeno su to centri za odgoj i obrazovanje, pa onda imate centar Vinko Beg za slijepu i slabovidnu djecu, centar Dubrava koja nema arhitektonskih barijera, pa to znači za motoričku djecu, Slava Raška i tako dalje. Ne? Ove godine su oni tvrdili, zato što su osnivači tih centara, Ministarstvo socijale, kako mi to popularno zovemo, da se ne nabrajam sve one njihove titule, da to prvi put sada neće ministarstvo obrazovanja napraviti taj natječaj, nego ministarstvo socijale. I čak imamo i napismeno to. Da bi onda ipak u zadnji tren, mjesec dana kasnije nego prošle školske, nego lani, jel, da bi to raspisalo ministarstvo obrazovanja. Kakva je sada situacija sa pomoćnicima u centrima za odgoj i obrazovanje namijenjene djeci sa višestrukim teškoćama? Meni je žao što, na primjer, ja imam dijete u takvom jednom centru koji je jučer otišao s jedne strane jako sretan jer je sad on glavna faca, jer je on sada maturant, ne? Ali s druge strane jako uznemiren i uplašen i tužan zato što je znao da ga asistent neće dočekati. Znači svih 600 djece u tim školama po cijeloj Hrvatskoj nije ih dočekao niti jedan asistent. E sad, ja sam znači, da smo barem mi svi slikali tu našu djecu, jel? I da smo onda stavili, jel bi se mi bili proglašeni kao emotivni roditelji koji eto tako ugrožavaju privatnost djeteta i stavljaju na Face. A kako ćeš drugačije? Jel? Ako trebaš, nažalost, alarmirati putem javnih društvenih mreža, za što one i služe, alarmirati i ukazati da postoje problemi. Ja ću još jednom ponoviti. 600 djece u ovom trenutku samo u ovim školama je bez upravo asistenata. Tako. Imate li ikakvu informaciju sustava kada misle riješiti problem koji su sami zapetljali? Znači, prošle godine mi je trebalo 40 dana da prouče svu dokumentaciju što smo mi dali, što je okej, okay, jel?
sustavno su to, tako da svako dijete s pravom dobije ili neki nisu dobili. No, međutim, prošle godine natječaj je započeo kako je završila školska godina i znači polovicom 7. mjeseca je natječaj završio i oni su pred kraj 28.8. su znači dali rezultate natječaja. Ove godine je natječaj završio 19.8. pa da su čudotvorci, nema šanse da to riješe, a to se upravo i desilo. Još pri tome im je došlo i ova situacija, znači sa asistentima, odnosno pomoćnicima u nastavi u redovnim školama, tako da mi ćemo ponovo, a govorimo o najtežim oblicima invaliditeta, jer u ove centre za odgoj i obrazovanje ne možete se upisati ako nemate neki zbilja značajni invaliditet, jel? Znači ta djeca ostaju bez ikoga. Kada? Oni sami nam ne znaju reći. Pitali smo. Sad smo čujemo razne informacije. Jedna informacija da će biti napravljeno novo povjerenstvo za udruge. To je ono, hrvatski sindrom. Ako ne znaš šta da napraviš, napravi povjerenstvo ili radno tijelo. Jel? Drugi kažu, poslali smo neku dokumentaciju prema ministarstvu u socijali. Čekamo njihov odgovor. Mi samo stojimo, čekamo i... Je li ikad bila ovakva situacija? Ne, ovakva nije bila situacija. Ono što je još dodatno u cijeloj priči nama vrlo alarmantno je to da u Hrvatskoj fali radne snage. Znači, mi smo na kraju školske godine zamolili naše pomoćnike koji su bili voljni nastaviti dalje, njihov potpis i njihovu suglasnost da će nastaviti sljedeću školsku godinu. Oni nas se zovu. Pitaju što je, kad ćemo mi moći sklopiti ugovor, kad ćemo krenuti. Jer je situacija, jer je riječ o ljudima zapravo kojima je također egzistencija iz godine u godinu upitna, a rade vrlo zahtjevan posao. To ne može svako. Ja se usuđujem reći ne mogu... neatraktivan posao zapravo na tržištu rada. Apsolutno. Ja ne mogu samo tek tako otići na burzu i bilo koga uzeti. Znači, to mora biti senzibilizirana osoba koja mora proći neki vid edukacije, koja mora cijelu priču shvatiti. Mama, evo konkretno, meni se pred par godina javila jedna studentica koja je i osjećala potrebu da pomogne i tako dalje. Ja... Došlo je kod djevojke koja znači je komunicirala putem laptopa, odnosno putem tableta je komunicirala, izdržala je 2 dana i došla je i rekla, oprostite, ali to je za mene previše. Ja to ne mogu. Što je bilo vrlo fair, ali to samo pokazuje da to nije jednostavan posao, to ne može svatko. I a sad ovaj kad meni ovi ljudi odu, jer oni zovu i pitaju što da radimo, jel da čekamo, jel da imamo ponude za posao, jel da odemo, ja im, šta da im kažem, čekajte. Mislim, oni moraju nekako živjeti. A u najbolje situaciji sada, mislim, što će biti u trenutku kad oni s nama potpišu, ako ne uspiju potpisati ugovor sa nama do 17. ovog mjeseca, oni nakon 9 mjeseci, jer će proći više, to jest manje od 9 mjeseci će proći, 17.6. kad završi škola, oni se neće moći prijaviti na burzu i neće imati pravo 3 mjeseca dobivati naknadu sa burze. Znači, i sa tim im se ugrožava njihova egzistencija. Ugrožava se egzistencija pomoćnika u nastavi, a djeca o kojoj sada pričamo, djeca ovih 600 dječaka i djevojčica koji idu u škole po posebne škole, možemo ih tako nazvati, oni zapravo uopće ne mogu pratiti nastavu bez asistenata. Ovaj prvi tjedan, ajde da budem velikodušna, jel? Prvi tjedan, pa tu se tek priprema, ono, nešto upoznaju, se dobivaju knjige, svima tamo, to nije tako. Ali prvi tjedan će začas proći. Danas je već kraj utorka, jel? Šta od ponedjeljka kad krene zbilja ozbiljno, ne? I još jednu stvar ću vas zamoliti da mi pojasnite. Kaže ministrica Divjak, kako je moguće da imamo sada odjednom tako mnogo pomoćnika u nastavi? Zašto ima ta tako jako puno zahtjeva? Veoma jednostavno. Možemo zahvaliti tome što postajemo sve više kulturno osviješteno i demokratsko društvo. Znači, kada više imate dijete s teškoćama, nije sramota. Da to dijete ćete sakriti kod kuće, da ćete to dijete poslati pod normalno u specijalnu školu, nego je pod normalno da ćete, ako ikako možete, dijete integrirati u redovnu školu. Kada se gleda izvješće pravobraniteljice za osobe s invaliditetom, vidi se jako, jako veliki pad u broju djece koja s teškoćama, jel, koja završe osnovnu školu, uzmo da ih je njih ovoliko, jel, i ovoliki je samo mali komadiček koji uspije upisati srednju školu.
baš radi svih tih silnih problema, a i veoma često lokalna srednja škola ne želi upisati dijete s teškoćama. Lokalna osnovna škola ovdje je sugerirala i ovim roditeljima u Slavonskom Brodu da dijete ide u specijalnu školu. Da, ili tako, ili kažu to je najbolje za vaše dijete, ili kažu mi nismo ekipirani, mi nemamo dovoljno stručnjaka, ili kažu evo ova tamo susjedna škola, ona vam je puno bolje rješenje. Znači, ti pritisci na roditelja stalno i kontinuirano rastu. Ali za kraj samo da podcrtamo, broj suradnika u nastavi, pomoćnika u nastavi raste zato što se sve više djece uključuje u redovni školski program. I to je pozitivan pomak i to treba pozdraviti. Mi smo jako sretni zbog toga. Jer na kraju krajeva broj ukupno rođene djece pada. I bilo je rečeno da znači razredi su sve manji. Baš zato što je broj djece u razredu manji, lakše onda integrirati dijete s teškoćama u školu, a nekada je zbilja kad su takve teškoće potreban je i pomoćnik. I mjesto da smo sretni da smo dosegli taj civilizacijski standard, sada ispade da je to loše. A ne bi trebalo. Trebalo bi biti ponosni. Evo. Gospođo Bjeličić, hvala vam na ovom svjedočenju, ja ću to tako reći, i na gostovanju našoj emisiji. Vjerujte, N1 će dalje pratiti ovu priču sve do kraja. Podsjetimo još jednom na ono ključno, 600 djece u specijalnim školama čeka. Još uvijek čeka svoje asistente bez da znaju uopće kada će točno doći. Hvala vam lijepo na gostovanju. Malim.